Lopta je sada za domaćine, a u tubače sa desne strane jer je Pešić tamo traži igrača sa brojem 8, je to Maleš, još uvijek šut, šansa je za Zagoru i gol! Evo ono što sam vam pričao, evo pogotka. 1:0 vodi Zagora, čini mi se 12. minuta, a poslušajte kakva euforija ovdje vlada. Čini mi se da je sjelac bio Marin Šiklić, kažu nam ovdje domaći navijači. 12. minuta, 1:0. Dakle, Marin Šiklić, eto to je ono, cijene gledatelji, na što sam vas upozoravao od samog početka. Tvrće orah biti danas sastav Zagore i ukoliko Osječani ne shvate 100% ozbiljno ovu utakmicu, onda im se vrlo lako mogu dogoditi grdi problemi. Evo u 12. minuti jedna takva situacija. 1:0! Evo sada i potvrde od službenog spikera i direktora nogometnog kluba Zagora, gospodina Sandija Škoprca. 12. minuta, 1:0 za Zagoru.